Sredinom svibnja grad Labin je bio organizator i domaćin Festivala umjetnosti i tolerancije Labina, koji je dijelom održan u Raši i Svetom Martinu. Uvod u festival bilo je svečano otvaranje obnovljenog malog kazališta, popularnog teatrina, u što su grad Labin, Talijanska unija i zajednica Talijana Giuseppina Martinucci iz Labina uložili zajedno više od 3 milijuna kuna. Obnova ovog kulturnog dragulja, jednog od najljepših kazališta u Hrvatskoj, počela je prije 5 godina, a svečano otvaranje ostavljeno je za 0. dan festivala, kako su ga organizatori nazvali. Za našu zajednicu sretno ponovno otvaranje malog kazališta ima posebno značenje jer se dešava u prigodi 75. obljetnice njezina osnivanja, zapravo tadašnjeg Talijanskog kulturnog kluba, premda ne treba zaboraviti da je već 1945. djelovala ovdje institucija pod nazivom Talijanska unija Labin. Malo kazalište, teatrino je mali, dragocjeni dragulj, ponos grada Labina i cjelokupnog stanovništva. To je mjesto kulture, suživota, međukulturalnog dijaloga, pjevanja i glazbe, dramaturškog prikaza života i njegove katarze, društvenosti, ponovnih susreta i zajedništva u skladu i radosti. 2017. kao što je rekao gradonačelnik, počeli smo ovu investiciju sa gradom uloživši skoro pola milijuna kuna u obnovu krova i u obnovu stropa. Nakon toga je slijedio pod gdje se uložilo preko 100.000 kuna. Nakon toga smo uložili sredstva u obnovu svih prozora i sanitetskih čvorova gdje je uloženo preko 200.000 kuna. Zadnja investicija Talijanske unije je bila u tehnici i u sve onome što je potrebno za funkcioniranje jednog kazališta, gdje smo investirali preko 300.000 kuna. Sve to je bilo vrlo složeno i zbog konzervatora, zbog složenih restauratorskih radova i sve je to trajalo puno duže i naravno koštalo puno više. Ali nismo laškali, kako mi kažemo u Labinu, bili smo uporni. Kad smo to nekako dovršili, onda smo zaključili da je malo pod loš, pa smo morali cijeli pod obnavljati. I onda smo pogledali našu pozornicu, daske koje živo znače samo što nisu pukle. Onda smo išli obnavljati pozornicu, pa na kraju okvire koji su isto u onom umjetničkom klasicističkom stilu i sve to skupa je trajalo i kad smo odlučili otvoriti teatrino, znate koji je bio datum? Dan prije nego što je došla pandemija u Hrvatsku. I taman kad smo trebali otvoriti, morali smo sve zatvoriti, cijeli grad i prošle 2 godine. 2 godine čekamo. I kao što uvijek kažem, u životu nema slučajnosti, toliko smo čekali i po tom putu čekanja sreli smo neke dobre ljude sasvim ovako na lokaciji na kojoj nisam ni planirao biti taj dan i od jedne rekonstrukcije kazališta napravili smo kazališni festival sa ljudima koji ne žive u Labinu, ali koji su vrlo dobro prepoznali ovu našu labinsku priču i našu autentičnost i našu izvornost. Čast da otvori obnovljeni teatrino pripala je talijanskoj drami HNK Ivana Plemenita Zajca u Rijeci i glumici Sereni Ferraiolo sa predstavom Bonsai ima kratke grančice. Metodi, scusate, per avviare i punti per la lavorazione a maglia. Questo qua che vi mostro io è molto semplice. Svečano otvaranje uveličili su svojim nastupom učitelji Labinske umjetničke škole Matko Brajša Rašan i labinska kantautorica Elvis Lovrić. Idući dan koncertnim nastupom ansambla Bum Bam na Torionu svečano je krenula Labina. Bio je to festival na razini kojeg se ne bi posramile ni najveće svjetske metropole s imenima iz kulture prepoznatim u svakom kutku Hrvatske, a i šire. Možda i važnije od svega toga bila je poruka tolerancije odaslana sa svečanog otvaranja na Torionu i nešto je o čemu vrijedi zaista razmisliti u današnje vrijeme. Mi smo odlučili slaviti umjetnost. Slaviti umjetnost i slaviti toleranciju. Iz 2 razloga. Kada pogledate naš labinski stari grad, našu starogradsku jezgru, jednostavno ne možete ostati hladni i ne primijetiti koliko je lijep i koliko priča svoju priču od prekrasnih palača, prekrasnih ulica, trgova, fasada, škura, pragova, stubišta, čega sve ne.
i odiše jednom svojom posebnom težinom, jednom vrijednošću koju mu moramo svi skupa vratiti i znati je cijeniti. A ovo doba u 21. stoljeću, u godini rata i svih gluposti koje se dešavaju, mislim da je uputno graditi mostove, pokušati spojiti i biti primjer za spajanje. I zato smo svi skupa u tom, ajmo reći, organizacijskom timu, ali u tom kreativnom timu došli do ideje da bi bilo dobro da napravimo nešto gdje ćemo se svi dobro provesti i gdje ćemo svi skupa poslati jednu poruku mira, poruku tolerancije i poruku ljubavi. Želim zahvaliti zbog toga i izbornici, ideatoru, ministrici, domaćici, gradonačelniku i svima vama Labinjanima što ste cijeloj Istri, ali i mnogo šire, podarili još jedan festival koji nam u ovim čudnim vremenima stvarno treba. I zato za kraj, budimo tolerantni, uživajmo u umjetnosti. Ono što krasi ovaj festival, svojevrstan praznik različitosti, tolerancije i onog možda najznačajnijeg dela humanosti. Na početku smo čuli da ćemo ovdje imati priliku da čujemo zapravo mnogo jezika i to je tačno, ali se samo djelimično slažem sa tom tezom. Zapravo, jezik koji ćemo čuti na ovom festivalu je univerzalan i razumemo ga svi, a to je jezik umetnosti. Želim vam dobrodošlicu u ovu našu festivalsku kuću umjetnosti. Glume, plesa, riječi pokreta. Kuću dobrih ljudi i dobrih namjera. Kuću kreativnosti i tolerancije. Pripala mi je izuzetna čast da ovaj jedinstveni festival na svijetu, spoj humanizma i humanosti otvori. Dakle, proglašavam prvi međunarodni festival Labina otvorenim! Svečano otvaranje obogatili su svojim nastupom Doris Karamatić koja je izvela glazbeni stand-up My Myself and Harf, dok je Nikolina Komljenović izvela performans U zraku nazvan 10 godina nakon. U teatrinu je gostovala grupa Teatar s predstavom Demokracija. Znači, apsolutni vladar, grčka reč kratos, vladati, zvali su to Cezarokrat. Da, on je bio alfa, mužjak, najveće države na svijetu. Kroz 4 vrhunska dana kulturnih događanja održano je 24 predstava i koncerata na 8 lokacija u Labinu, Raši i Svetom Martinu koji su oduševili svojom kvalitetom. Nastupila su eminentna imena poput Zijaha Sokolovića na Raškom trgu sa predstavom Lijevo-desno glumac. Mija Begović briljirala je u predstavi Sve što sam prešutjela. U ovoj formi. Pričajući o prošlosti i sadašnjosti, a možda dopremi do budućnosti. Ali od budućnosti imam tremu. Teatar Exit posljednje večeri festivala izveo predstavu Šekspir na Exit. William Shakespeare napisao je 1222 lika. Smislio ih je 37 dana. Tako je, 30 nas trojica. Samo za vas večeras izvešćemo vam i prvu, drugu, treću, četvrtu, petu. Wow, stani, zvekla vam ideja. Večeras krećemo s 15. Ja znam sve monologije. Nisu zaboravljeni ni oni najmlađi, pa je za njih organizirana radionica za djecu nazvana Labina s ljubavlju. Župna crkva je bila i mjesto održavanja svete mise Molitva za mir, ali i koncerta Melite Lasik-Satterwhite i Edija Šiljaka. Ovo je ko iz bajke. Svako
pogotovo kad igraš monodramu, kad sanjaš na nekom prostoru, onda se to dogodila ta ljubav sa teatrinom i sa tom publikom divnom u Labinu. I došli su i ljudi, ne samo normalno iz Labina, došli su od svuda. I to je velika odgovornost i velika sreća i hvala na divnom prijemu. Publici jednostavno sam osjećala taj mir i disanje između publike i gore scene i hvala vam. Rezimirajući ovaj festival koji je konceptualno malo bio neobičniji od dosad održavanih festivala na ovim prostorima, što je vjerojatno i sama poanta održavanja festivala tolerancije i umjetnosti, može se reći kako je u potpunosti uspio. Toliko spominjana riječ tolerancija najbolje je opisana na održanom zanimljivom okruglom stolu u Gradskoj galeriji s ljudima velikog iskustva iz različitih sfera javnog života. Uz moderatora, velikog redatelja Rajka Grlića, kao domaćin i jedan od poznatih promotora tolerancije, sudjelovao je eurozastupnik Walter Flego. Što je po meni dakle danas jako važno da shvatimo, da djelujemo i da kroz umjetnost, kao što smo na panelu rekli, komuniciramo, uviđamo jedni prema drugima činjenicu da svatko treba voljeti sebe, svoju kulturu, svoje podneblje i da trebamo uvažavati jedni drugoma, ali da isto tako trebamo zajedno živjeti i raditi ravnopravno u prosperitetnom smislu na nekom području. To je naša filozofija. To je za svaki grad i za svakog umjetnika praznik kada se jedna takva institucija građevinski obnovi. Jer znamo šta se otprilike danas gradi, obnavlja u tom svijetu u kojem živimo. Tako da je to jedno bogatstvo i opet jedna tolerancija sistema dolaže pare i u to. Ja mislim da je ovo daleko najtolerantniji dio Hrvatske. Velika većina nas, ima nas puno, smo došli ovdje živjeti, ne živjeti dio godine, ne samo ljetovati, nego baš živjeti. Zato je ovo kraj u kome nema te nelagode, različitosti, koje hrvatska politika tako uspješno njeguje u ostalim krajevima Hrvatske. Hvala vam, nadam se da ćemo se vidjeti i sljedeće godine. Ovo je malo zatvaranje festivala, ali bolje da kažemo da je to nešto što će trajati i da ćemo se viđati sljedećih godina. Sve to skupa nekako je pokazalo da imamo šta za pokazati, šta za ponuditi i mislim da smo postavili na zdrave i lijepe temelje da se opet vidimo iduće godine, a postoji jedna ideja da možda čak i na jesen napravimo jednu mini Labinu, tako da održimo jedan kontinuitet i da na neki način ovu lijepu energiju produžimo dalje i da posijemo da se to od druge godine održi otprilike u isto vrijeme, ali da bude, ja bi se usudio reći, još žešće, još jače, još kvalitetnije i da još više svi skupa u tome uživamo. Ovaj festival ima i posebnu humanitarnu notu, te su članice Lige protiv raka na punktovima prikupljali donacije za kupnju mamografa za Labinski dom zdravlja. Festival umjetnosti i tolerancije Labina dodatno nam je otvorio oči i podsjetio nas u kakvoj sredini živimo i kako je upravo čovjek ključ uspjeha u svakom pogledu. Sama vrijednost festivala nije u prikupljenim donacijama, nije ni u ostvarenoj međunarodnoj promociji Labina. Ona je puno više od toga. Ona je upravo u vrijednostima koje Labinjani žive stoljećima, u suživotu, toleranciji i želji za boljim društvom.